Što je najčešća dužina menstrualnog ciklusa. Dužina menstrualnog ciklusa znači cijeli ciklus, uključujući ovulaciju i menstruaciju. Ponekad ljudi dobiti ovaj problem zbunjen i mislite o menstrualnog ciklusa kao samo dana kada menstrualnog krvarenja ili period događa. Zapravo, ovi dani su jednostavno početak, a ciklus završava dan prije početka sljedećeg menstrualnog krvarenja. Za mnoge žene dužina menstrualnog ciklusa je 28 dana, ali postoji i mnogo normalnih varijacija. Neke žene imaju relativno kratke cikluse koji traju manje od 4 tjedna, a druge žene mogu imati mnogo dulje cikluse nego što mogu premašiti mjesec dana. Oni nisu abnormalni i predstavljaju izniman raspon fizičke normalnosti koju pokazuje ljudska žena. Jasno je da duljina ciklusa nije ono što bi se smatralo normalnim. Manje od tri tjedna ciklus može biti nenormalan i više od 40 dana između razdoblja, također se može promatrati s određenom zabrinutošću. Te razlike ne ukazuju nužno na loše zdravlje, ali mogu ukazivati na probleme s reproduktivnim zdravljem. To osobito vrijedi za vrlo kratku dužinu menstrualnog ciklusa koja odgovara kratkoj lutealnoj fazi, vrijeme između ovulacije i prvog dana perioda. Kratka lutealna faza je manje od 10 dana između ovulacije i menstruacije. Može biti teško za trudnoću da se dogodi jer tijelo ne stvara dovoljno sluznice za fetu za sigurno implantiranje. Jasno je da, kada je ciklus vrlo kratak, Lutealna faza može biti manja od 10 dana, a to je dobro razgovarati s liječnikom, ako je trudnoća dio ženskog plana. Ponekad će žene doživjeti prestanak menstrualnog ciklusa. To nije rijetkost među natjecateljskim sportašima, ali se javlja i kod onih koji imaju poremećaje prehrane ili koji pate od ekstremne neuhranjenosti. Kako se rezerve masti u tijelu spuštaju ispod određene razine, može doći do amenore ili prestanka razdoblja. To nije nužno opasno, ali ako je uzrok loša prehrana ili poremećaj u ishrani, mudra je medicinska pomoć. Kada se postigne viši postotak tijelesne masti, žene se obično vraćaju na prosječnu dužinu menstrualnog ciklusa. Možda je važnija od dana u ciklusu pravilnost toga. Predvidljiv ciklus je koristan, ali to ne doživljavaju ni sve žene. Kratke promjene su uobičajene, a jedno kasno razdoblje nije nepravilnost. Često nema pojma kada će ciklus početi ili završiti, malo je problematičnije i može imati nekoliko uzroka. Nepravilnost u dužini menstrualnog ciklusa može biti posljedica bilo kojeg stanja koje utječe na redovitu proizvodnju estrogena ili progesterona. Kako žene stare i počinju se približavati menopauzi, promjene u dužini menstrualnog ciklusa su vrlo česte. Ipak, budući da je trudnoća još uvijek moguća, ono što se čini propuštenim razdobljem treba istražiti kao potencijalnu trudnoću. Ipak, mnoge žene primjećuju fluktuacije u dužini i mogu imati nekoliko kratkih i dugih ciklusa za nekoliko godina koje vode do prestanka razdoblja hormoni mogu postati neuravnoteženi u drugim vremenskim razdobljima, a stanja poput bolesti policističnih jajnika mogu dovesti do nepravilnog trajanja menstrualnog ciklusa. Ostali glandularni poremećaj mogu utjecati na proizvodnju hormona. Na primjer, osobe s bolestima štitnjače ili problemi s hipofizom mogu imati nepredvidivu dužinu menstrualnog ciklusa. Budući da se povremeno mijenja duljina ciklusa može ukazivati na druga zdravstvena stanja, to može biti pametna ideja pratiti je nekoliko mjeseci. Te se informacije mogu dostaviti ginekologu ili obiteljskom liječniku kako bi raspravili mogu li nepravilnosti biti razlog za zabrinutost ono što nijedna žena ne bi trebala biti duboko zabrinuta je redoviti ciklus koji je nešto kraći ili duži od 28 dana. To je vrlo normalno.